Ono što jest tragično da u tjednu u kojem imamo iznimno bitne zakone za izglasavanje tipa zakona o zdravstvenoj zaštiti koji vam treba jamčiti bolju kvalitetu života, bolju zdravstvenu skrb građana Republike Hrvatske, pa zakona o socijalnoj skrbi gdje vi dajete prostor roditeljima, njegovateljima da se priviknu na ono vrijeme koje im dolazi nakon što su cijeli svoj život disali za svoje dijete. Nakon drugih zakona, tipa zakona o trgovini kojeg su prekrstili u zakonu o neradnoj nedjelji, glavna tema je opet afera HDZ-a, odnosno njihovog pijanog župana koji je ima 11 mjeseci skrivio prometnu nesreću. Da bi se sve to zataškavalo 11 mjeseci, a onda u svemu tome vidimo težnju svih ovih mjeseci predsjednika vlade koji nema neopisivu potrebu mijenjati zakon o kaznenom postupku da slučajno podaci ovome svemu ne bi negdje curili van i on bi to prebacio na policiju, istu tu policiju kojoj treba 11 mjeseci da utvrdi ono što ptice na grani znaju, a to je da je HDZ-ov župan pijan skrivio prometnu nesreću. Ono što je problem, svemu tome prolazi ovakav zakon o zdravstvenoj zaštiti, tempom kojim oni mijenjaju ili poboljšavaju taj zakon, odnosno zdravstvenu skrb građana Republike Hrvatske, možda netko tko se danas rodi će u 50. godini života imati kvalitetnu skrb. Niti ima realnih cijena usluga, niti ima vremensko-kadrovskih normativa, niti postoji kazneno-pravna odgovornost za ravnatelje članova upravnih vijeća koji nesavjesnim upravljanjem skrive desetke milijuna dugova, jednostavno nema ničega. A ono čega posebno nema, već 4 godine, barem 30 pravilnika istog ovoga zakona, koji nisu doneseni od 2019. a bez njih, koji vam definiraju postupak, sam zakon je mrtvo slovo na papiru. I svemu ovome što nas čeka danas, mi imamo opet aferu i raspravljamo nakon 11 mjeseci je li HDZ-ov župan bio pijan ili nije bio pijan. A to se zove tragedija hrvatskog društva. Možete kratko samo ovo preobraćenje unutar HDZ-a 5 do 12, da ipak kažu da će razmatrati produljenje naknade nakon smrti djeteta, obvezat će vladu da o tome, odnosno taj zakon donese prije ljetne stanke? Mislim da vam je jasno da su oni ušli u svoju predizbornu kampanju i da će oni sve ono što se predlaže, a što bi moglo odnijeti na bilo kakav način političke bodove, to usvojiti, ne bi li te bodove priskrbili sebi. S jedne strane, meni je drago da će, ako se to dogodi, roditelji i njegovatelji imati to prijelazno razdoblje u kojem će se moći priviknuti na novi oblik života. Ali s druge strane je tragedija, jer to stoji u njihovom zakonu desetljećima, a netko im je trebao uprijeti prstom i reći, vidite, ovdje ste bili nepravedni.